Da rudari su bili svi ljudi, svih boja, svih nacionalnosti, ali kad se išlo u rudnik, oni su svi bili kao jedan. Upravo to jedinstvo je 21. godine reklo dosta izrabljivačima i tu je nastao taj povijesni trenutak koji mi želimo ovjekovječiti za sva vremena. Došlo je do ovoga osnivanja udruga zbog toga što ovdje već 30 godina nije rađeno ništa. Zadnji put se djelomično saniralo kad je bio na 85. godišnjicu naš gospodin predsjednik Stipe Mesić i od onda ovdje nije održano ništa. Preko 370 ljudi je potpisalo peticiju sa jednom te istom željom. Želja Vinežana, tih potpisnika, da se Karlovoj placi vrati, ja bih rekao na neki način, ugled i povijesno činjenično stanje. Sad ćemo raditi na politiku kulture i Labinske republike gdje je temelj, znači ne samo Vinež, nego tu smo povezali Štrmac, smo već koordinirali Štrmac, Vinež i Krapan. To je osnovica Labinske republike, od kod idemo dalje. Puno ljudi mladih misli da Labinska republika krenula iz Labina radi obnove šohta. A kad su vidjeli ovdje mnogo, ovdje Vinežana i Labinjana ne zna da ovdje iza vas onaj šoht, okno, i zato sam tamo su vam stavili slike gdje je tu okno od kuda je krenula Labinska republika. Izabrali smo rukovodstvo, u tom rukovodstvu je bitno to da su ljudi sa Vineža, ali su ljudi i iz Raše, i ljude ćemo uključiti iz Krapna, i ljude ćemo uključiti sa Štrmca, jer to nam je cilj, da zaokružimo tu priču.